Na dnevni red 17. redovne sjednice općinskog vijeća Lukavac uvršteno je 16 tačaka, a žučna rasprava se prema riječima predsjedavajućeg ovog vijeća očekivala oko prijedloga odluke o usklađivanju statusa javnog preduzeća za komunalne i zanatske usluge Rad Lukavac sa Zakonom o javnim preduzećima i Zakonom o privrednim društvima. Javno preduzeće Rad Lukavac gleda tu problematiku na jedan svoj način, naročito kada je pitanje izbor predsjedavajućeg upravnog odbora, nadzornog odbora, kad su u pitanju skupni i tako dalje, a osnivač to gleda malo drugačije, na drugačiji način. No, međutim, mi smo se danas usaglasili da formiramo jedan radni tim gdje će biti predstavnici javnog komunalnog preduzeća Rad Lukavac, tri člana. Tri člana će biti iz osnivača, a šef te radne grupe bit će predsjedavajući općinskog vijeća, to jest moja malenko Sulić Mehmet, da konačno formiramo jedan zajednički materijal i u konačnoj formi dostavimo na sljedećoj sjednici općinskog vijeća. Vijećnici su usvojili program rada općinskog vijeća Lukavac za ovu godinu, donijeli odluku o izmjeni odluke o održavanju javne rasvjete na području općine, a u paketu je donesena i odluka o raspisivanju javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnih odbora četiri javne ustanove: Radio Televizija, Centar za kulturu, Javna biblioteka i Centar za odgoj i obrazovanje djece predškolskog uzrasta Lukavac. Iako je bilo najavljivano prijedlog odluke o ovogodišnjem budžetu općine sa okvirnim planom za 2019. i 2020. kao i one o izvršenju budžeta, nije uvršteno u dnevni red današnje sjednice. Ja se nadam da ćemo do 31. i donijeti taj najvažniji dokument, a to je dokument, to je ovaj budžet za narednu godinu. Mi se nadamo na prvoj sjednici, očekujemo da bude do 25.6. zakazana 18. sjednica na kojoj ćemo imati i taj materijal. Donesena je odluka o formiranju komisije za pokretanje inicijative za opoziv načelnika općine, koja broji 11 članova, te odluka o izmjeni i dopuni odluke o unutrašnjoj organizaciji općinskog pravobranilaštva. Između ostalog, prihvaćen je izvještaj o realizaciji programa održavanja čistoće i javnih površina za 2017. godinu.